Nogometaši Cibalije današnjom trening utakmicom protiv treće ligaša Mladosti iz Antina nastavili su s pripremama za skorašnji početak nastavka sezone. Cibalijin stručni stožer ovom zgodom nije mogao računati na kompletan kadar. Mitrović i Župarić izostali su zbog obveza prema U20 reprezentaciji Hrvatske, a Bartolović zbog stanovitih tegoba s leđima. Nije ništa ozbiljno. Pošteđeni napora bili su još i Mazalović te Mišić, no zaigrali su oporavljeni Marko Čulić i Frane Vitajić. Pa eto, evo prva utakmica na pripremama, nisam odigrao ni jednu, nadam se ja najbolje, malo bolje sada dosta. Šta je sporno? Pa ozljede mišića sam imao, ne znam li to jača upala, ali bilo je malo većih problema, ali sada smo bolje dosta i evo, kje mogu igrati utakmice, valjda će biti dobro. Mislim da nisam u velikom zaostatku, fali utakmica, a sve sam trening odradio manje više, tako da je trebalo biti u redu. Dosim, sve okej? Da. Inače, vinkovački prvoligaš je od antinskog trećeligaša bio bolji rezultatom 2-1. Već nakon pola sata igre Cibalija je Koledićevim pogocima iz 8. i 31. minute vodila 2-0. Tim rezultatom akteri su otišli na predah, a nakon izmjene strana Mladost je zaigrala mnogo bolje i preko Nikolića u 70. minuti smanjila na 2-1. Ispostavilo se kasnije kako je to i krajnji ishod ovog dvoboja odigranog na pomoćnom terenu Cibalijinog stadionskog kompleksa pred 80-ak gledatelja. Spomenimo i to da su nogometaši Cibalije i ovu utakmicu odigrali u markirnim majicama, u dresovima sa klupskim grbom nisu smjeli jer su suspendirani zbog duga prema nekim bivšim igračima. No tijekom popodneva postignut je dogovor o privremenom ukidanju suspenzije, pa će momčad Miroslava Bojka u subotnjoj međunarodnoj generalnoj provjeri protiv mađarskog drugoligaša Kozar Mislenja moći nesmetano igrati. Suspenzija je odgođena do 22. veljače, što znači da ni slavonski derbi protiv Osijeka nije dvojben. A Osječani će prije slavonskog derbija odigrati zaostalu utakmicu 19. kola protiv Dinama, odgođenu zbog prosinačkih snježnih neprilika. Prije nekoliko dana, točnije u subotu, vratili su se s dvotjednih priprema odrađenih na Turskoj rivijeri. Uz svakodnevne treninge, bjeloplavi su u Antali odigrali i čak 7 kontrolnih utakmica. Rezultat je u pripremama uvijek u drugom planu, ali je isto tako uvijek i određeni pokazatelj. Mi smo imali dvije pobjede, jedan poraz i ostalo neriješene rezultate. Nije baš bio u prvom planu, ali u svakom slučaju je lijepo kad se pobjedi, a posebno kad se dobro igra i dođe ta pobjeda. Naravno da iz dobre igre možemo od 8 utakmica dobiti 5 ili 4, ali od loše možemo samo jednu. Prema tome, evo, svi su ispunili nekakva moja očekivanja. Da li je to dovoljno za nastavak prvenstva, ostaje da se vidi. Vidjet će se već u nedjelju kada u gradski vrt stiže Dinamo. Oni su isto napravili nekakvu razliku u igračkom kadru, pustili su dva igrača, odnosno prodali povoljnim cijenama i to dva odlična igrača, Kovačić i Vidu. Mi smo je isto tako učinili tako da ćemo biti makar na papiru oslabljeni jedni drugi, ali ja vjerujem jedan dobar angažman, posebno ako bude publike tu, što ne sumnjam da neće biti, jedan angažman, jednu novu ekipu koja će biti agresivnija nego što je bila u jesenskom dijelu. U odnosu na jesenski dio, Osijek je bitno oslabljen, Jugović i vratar Vargić otišli su u Rijeku, a treneru Stanku Mršiću na raspolaganju sigurno neće biti ni još dvojica koncepcijski izuzetno značajnih igrača Miličević i Šorša. Osijekov strateg priznaje kako nema miran san uoči nastavka sezone. Pa trener uvijek mora biti zabrinut bez obzira kako ide, situacija vidite sami nije bajna. Ako dođe i taj novac, sigurno da će digni motiva dovoljno igračima, ali nije opet garancija da će se pobjeđivati. Ja vjerujem na tradiciju i Osijeka i dobre kvalitetne igre i upravo, naravno i navijače, i da ćemo mi učiniti sve da ostanemo uvijek.